Od 1965. godine službeno postoji Hrvatska katolička župa u Frankfurtu na Majni, koja do danas okuplja hrvatske katolike koji su u potrazi za boljim životom odlazili i odlaze iz domovine. Danas ih je 20.000. O njoj će nam govoriti njezin župnik, mladi svećenik Splitske Franjevačke provincije, podrijetlom iz Bosne i Hercegovine, odrasta u Njemačkoj, povezani s Međugorjem, fra Petar Komljenović. Kako se snašao na novoj službi, prvi put župničkoj, koja se vremenski poklopila i s izvanrednim okolnostima zbog korone, kako sa svojim župljanima i napose mladima nastoji pronaći nove načine okupljanja i slavljenja Boga s velikim pouzdanjem u njegovu providnost i Gospin zagovor, govorit će u današnjoj emisiji. Pozivamo vas, dragi slušatelji, ostanite uz iste Radio Valove. Smrači i dalje ne mogu, kad pjesma moja raspukne se njema, kad slobodu sanjam, a nje nigdje nema. Trebam tvoju ruku, trebam tvoju, tvoju snagu, jer znam da ti robove oslobađaš, razdireš sve lance, liječiš svaku ranu, premošćuješ sve klance, jer znam da ti slijepcu daješ oči, u život vraćaš mrtve, daješ se za hranu, spreman si na žrtve. Tvoje riječi, jer znam da ti
Miris zavičaja. Nedjeljom popodne u programu Radio Postaje Mir Međugorje. Srdačan pozdrav, dragi slušatelji. U programu Radio Postaje Mir Međugorje pratite emisiju Miris zavičaja. Do Hrvatske katoličke župe u Frankfurtu na Majni poći ćemo danas, a župnik fra Petar Komljenović naš je današnji gost, pa ću ga lijepo pozdraviti. Hvaljen Isus i Marija, dobro nam došli. Uvijek je hvaljen i vama srdačno hvala za vaš poziv. Evo, lijepo vas je opet ugostiti, iako ne uživo u Međugorju, ali ipak na valovima Međugorskog radija. E, i meni isto lijepo vas čuti i nakon našeg prvog intervjua, ne znam kad je to bilo, mislim 2016. 17. tu negdje u Međugorju, i eto, rado se sjećam toga i još uvijek volim Međugorje, eto, i drago mi je da se tako možemo opet čuti. I pozdrav naravno sve slušatelje. Iako Bog da, nekako i vidjeti možda u skorije vrijeme kad opet sve krene, nadamo se da će i ova pandemija stati i da će se nekako i otvoriti granice i sve polako krenuti ka normalnome. No do tada, evo, mi ćemo razgovarati upravo i o ovom vremenu koje smo proživjeli u protekloj godini, ali i o drugim aktualnim temama iz vaše župe. Svi smo se nekako navikavali na nove okolnosti, a vi ste se također navikavali i u drugome smislu, jer je to bilo i vaše preuzimanje župničke službe u Frankfurtu. Pa se sve nekako poklopilo u toj godini. Kako biste sada ocijenili ovu proteklu godinu? E, upravo, kao što ste rekli, nema dva tjedna da sam došao kao župnik u Frankfurt. Znači, to je bilo taman, eto, sad prije godinu dana, 1.3. je počela ovdje moja služba prošle godine. Ja sam bio kao mladi župnik nervozan, prvi put župnik, i imao sam puno očekivanja, strahova kako će to sve biti. I nije prošlo dva tjedna dok nisu nastupili sve ove nove mjere u vezi ovog koronavirusa. Znači, već je tada počelo i nama i lockdown i ove mjere, tako da je to skoro, eto, sa mojim početkom se paralelno dogodilo. Tako da ja i ne znam normalnu situaciju kako bi to bilo u Frankfurtu bez ove pandemije i korone. I trebali smo reagirati vrlo brzo. Znači, nama je bilo rečeno nakon, eto, dva tjedna, mi smo čak i planirali duhovnu obnovu, trebao nam je doći Don Damir Stojić, tada sve već bilo planirano i sve smo morali otkazati. I onda su nama, već prva mjera je tada bila, ta nedjeljna misa i za duhovnu obnovu, smiju samo 200 ljudi doći u crkvu. I to je sad za nas bio teški problem, od očekivanih 1000 i više. Kako ćemo sada odrediti koliko ćemo ljude staviti u crkvu, kako ćemo to uspjeti? I onda smo razmišljali i napravili jedan sistem da se moramo se prijaviti preko interneta na misu. I to je bio herojski čin našega Mire Kurbaša. On je predsjednik našeg župnog vijeća i razumije se u kompjuter, internet i tako dalje. Ja sam ga zamolio, ajde, ako ikako moguće, napravi neki online formular da se ljudi mogu upisati, i mi ćemo ovdje u župnom uredu, naša tajnica i pastoralna suradnica, časna sestra, primiti pozive za one koji nemaju internet. I mi smo to trebali u roku dan, dva uspostaviti, i nevjerovatno da smo tu u subotu popodne uspjeli imati online prijavu i prijavu preko telefona. I to je naša prva nedjelja bila već tada u 3. mjesecu kad smo imali registraciju i prijavu. I tako smo onda mogli osigurati da ne dođe više ljudi nego što je dozvoljeno. Kad su to Nijemci ovdje čuli, vi ste rekli, vi Hrvati ste strašni, nevjerojatno što ste vi uspjeli. Znači, za dva dana, to oni nisu niti za mjesec, niti za mjesec dana uspjeli tu logistiku napraviti. To je bio jedan uspjeh, ali naravno, žalosno, vrlo žalosno, ja do današnjeg dana, men to toliko srce boli. Znači, ljudi žele ići na misu, a ti moraš njima reći da nema mjesta. I to mene kao župnika, kao svećenika najviše boli.
Kako smo onda dalje nastupali, bilo je ono vrijeme, znate, kad je skroz bilo zabranjeno slaviti misa, to je isto bilo velika tragedija, žalost. Bilo je moguće da ideš u dućane, u pekare i nekako da kupiš sebi kruh, tako se moglo nešto izmisliti da ipak mogu ljudi doći na misu ili na pričest. Moglo se to nešto iskemijati, međutim, vladao je ovdje i u biskupiji veliki strah, onda nisu bili sigurni koliko je težak, velik, opasan ovaj virus, pa su sve blokirali. Mi smo slavili svaki dan misu privatno ovdje kod nas u kapeli, uključili smo naravno sve nakane i cijelu župu, za sviju smo molili, imali smo klanjanje pred presvetim, dok nije se opet otvorilo, i onda su nastupali ove mjere da je ograničenje. I do današnjeg dana su nam sve crkve, ovisi o veličini crkve, ograničeni. Znači, naša najmanja crkva može primiti 65 ljudi, vjernika, a naša najveća crkva, eto, do 180 otprilike. I kako smo to riješili, da mogu što više ljudi doći, mi smo duplirali mise. I sad imamo, znači, subotom na večer dvije nedeljne mise, a u samu nedjelju imamo ovdje u Frankfurtu 8 do 9 nedjeljnih misa. Znači sve ukupno 11-12 nedjeljnih misa. A tko još osim vas djeluje na župi? Kako to sve pokrivate? Mi imamo ovdje, znači, tri svećnika, ja kao župnik i još imam dva kapelana. I onda se tako podijelimo da svako od nas ima tri mise. Znači, naše je da govorimo mise, ispovjedamo, to Bogu hvala funkcionira, podijelimo se, i za one koji ne mogu doći preko vikenda na misu, imamo naravno isto skoro svaki radni dan na večer mise, tako da svako ko želi ići na misu, ko želi se pričestiti, ima svakako mogućnost. I ispovijed, ono znate, prije Božića, prije Uskrsa, isto ne možemo onako masovno, nego smo podijelili isto preko došaša i sad preko korizme, ćemo to podijeliti, svaki dan ispovjedamo, tako da mogu i, znači, svi naši vjernici primiti sakramente. Znači, tri svećenika imamo i stvarno smo mi došli do, kako bi rekao, maksimuma našeg kapaciteta. Osjeti se kad ti trčiš svaki dan, pokušavaš ljudima to omogućiti, i plus naše časne sestre, znači, koji nama u svemu pomažu, sviraju na misama, organiziraju čitače, pomažu u uredu sa listama. Trebamo redare, eto, na ovom mjestu mogu još jedan put zahvaliti našim redarima. Sve ukupno imamo mi 60 redara, koji bez njih ne bi bilo moguće. Znači, to su oni koji dobivaju od nas liste sa imenima koji su se prijavili. Oni stoju na ulazu crkve i onda kontroliraju ko je došao, ko nije došao, i vode ljude točno na mjesta. Znači, u svakoj crkvi je označeno gdje se smije sjest, gdje se ne smije sjest, i oni naprave red da bi držali razmak. I bez redara ne bi to bilo moguće. Znači, oni stvarno obave tako dobar i lijepi posao da svima omogućuju svetu misu. Da, evo, nekako u suradnji s vašim vjernicima to sve funkcionira. Tako će, pretpostavljam, biti tijekom ove korizme. Nekako ste se već možda i uhodali, i evo, moramo se i prilagoditi i tim novim okolnostima, i tako će, dakle, funkcionirati i u ovoj korizmi. Hoće li biti nekih promjena ili nastavlja se s tim mjerama? Kako izgleda, te mjere ostaju sad kao što su sad već cijelo vrijeme, će i ostati dalje. Znači, to je taj ograničeni broj vjernika, uvijek se gleda na razmak od metar i pol, na maske moramo, znači, i to je žalosno kod nas ovdje u Njemačkoj, da tijekom cijele mise moraju svi nositi masku, osim naravno svećenik ili onaj koji čita, ali vjernici, znači, moraju nositi maske tijekom cijele mise. I kako izgleda, do ljeta će to, kako izgleda, ostati. Nakon ljeta ima možda šanse i nade da će se to malo poboljšati, jer idu sada, Bogu hvala, brojke novo inficiranih dolje. Spadaju, to znači što se više smanjuje taj broj, to će nama biti lakše. Kao na primjer, na početku nismo trebali nositi maske
tijekom mise. I ako Bog da, onda da se može i više ljudi onda stati u crkvu. Eto, to mi je velika nada i zato molimo i svaki put na svakoj svetoj misi. Svakako. A evo nekako tijekom godine trebalo je vjernike i ohrabriti i svima su bile nove okolnosti. Tada su nekako otvorila se nova mogućnost preko online sredstava, preko interneta, pa ste i vi evo na taj način, možemo reći, ohrabrivali vaše vjernike poticajnim tekstovima i tako. Tako je. Znači, mi smo imali, znači na početku, dok uopće nismo imali mise, smo stavili razmatranja i meditacije na našu internet stranicu sa baš lijepim porukama za ohrabrenje za naše vjernike. Tako da smo pokušali nekako njih poticati da Božja riječ njima daje nadu, svjetlo i snagu. A sad u zadnje vrijeme smo počeli za mlade, to je bila divna inicijativa naših mladih. Toliko mladi su meni došli i rekli, pa frat Petre, ima toliko mladi u Frankfurtu, a nemamo program, nemamo okupljanje, mi bi tako nešto želi napraviti. I onda smo malo razmišljali, onda smo rekli, ajmo mi napraviti misu za mlade, da imamo jedan put mjesečno jednu misu za mlade. I svaki petak ćemo onda početi sa Zoom konferencijama preko te aplikacije, da se možemo preko interneta naći. I to smo sad krenuli, imali smo to četiri puta, da se petkom na večer u 8:30 preko Zooma nađemo i uvijek pozivamo nekog gosta predavača, svećenika ili sad je bilo za 40 dana za život, jedan bračni par koji se zauzima za nerođeni život, koji su svjedočili. I tako imamo onda sat vremena otprilike predavanje i onda sa mladima pitanje, razgovor preko Zooma. I tako lijepi broj se uključio, uvijek su otprilike 50-ak mladi, a kad je nam bio naš dragi gost Ante Vučković, koji je naravno malo poznati, bili su i preko 100 mladih i svi su oduševljeni. Oni kažu, unatoč korone smo našli sad jednu mogućnost kako možemo eto, se hraniti Božjom riječi, međusobno se družiti i donekle vidjeti, družiti i nastaviti sa vjerskim životom. Da, i to je baš mlade ohrabrilo i onda su mladi sami imali još jednu lijepu ideju za Valentinovo. Oni su rekli, ajde sad nećemo napraviti jedan Zoom susret kao ono klasično predavanje, nešto o duhovnoj temi, nego čisto mi mladi ćemo se naći i preko Zooma ćemo onda imati neko svjedočanstvo od mladih kako su se našli, zaljubili, neke igrice, neki kviz i druženje, razgovor. I kažu, mladi su bili oduševljeni, oni su rekli, pa to je to što smo cijelo vrijeme tražili, nekako da mi mladi Hrvati u inozemstvu, katolici, nađemo druge poput nas, da se možemo naći. I to mi je bilo tako drago čuti onda kad je to bilo uspješno, da eto, našli smo neki put kako ipak možemo ovdje živjeti našu vjeru i okupljati mlade i ne odustati, ne pasti u očaj. Što ste rekli, to je bio naš cilj. Znači, tijekom ove pandemije mi kao dušobrižnici da ljudima kažemo da je Bog iznad svega. Ova pandemija, puno ljudi naravno, teška je situacija, ali opet je Bog iznad svega, opet daje nam Bog snagu, utjehu i nadu. Eto, i to smo pokušali cijelo vrijeme i kroz naše mise, propovjedi, klanjanje pred presvetim i te Zoom konference pokazati. I mladi su rekli, umjesto da smo mi smanjili broj programa, sada još smo dodali ove Zoom susrete i misu za mlade i ide naprijed. Znači, mi smo još stvarali nešto novo unatoč korone. Gost u emisiji danas je fra Petar Komljenović, župnik Hrvatske katoličke župe u Frankfurtu na Majni. Uz rad s mladima župa se trudi održavati i ostale aktivnosti sa svojim vjernicima. Župa službeno postoji više od pola stoljeća. Na čelu su je Franjevci iz Splitske Franjevačke provincije. Ona je, znači, 65. nastala. 2015. je bilo veliki jubilej, znači 50 godina župe. Tada je bio naš fra Bernard Dukić, on je bio prvi župnik u Frankfurtu 65.
I on je već ovdje osnivao Hrvatski centar gdje su se mogli naši ljudi naći, okupiti, imali su mise na hrvatskom jeziku i to je onda krenulo i sve više raslo. Do današnjeg dana imamo na papiru, ajmo reći, otprilike 20.000 vjernika, Hrvata, katolika u Frankfurtu. I prije korone bilo otprilike tako da su nedjeljom, ajmo reći, 2000 ljudi sve ukupno bili na nedjeljnim misama. Sada za vrijeme korone je ipak smanjen broj, ajmo reći, između 1000 i 1500 ljudi možemo primiti na naše nedjeljne mise. Znači skoro pola broja vjernika, kako bi rekao, ne ide na misu. Ali ima to isto drugih razloga, znači neki su stariji, boje se naravno korone koji ne idu na misu, neki idu isto na njemačke mise u druge župe, tako se oni snađu jer kažu da je tamo lakše naći mjesto. Znači imamo dobrih 1000 vjernika svake nedjelje ovdje na misi i kao što ste rekli, naravno nemamo samo program za mlade, nego uglavnom je sad naš program da imamo skoro svaki dan, svaku večer krunicu, mogućnost za svetu ispovijed i misu. I onda nudimo usto još, svaku srijedu imamo klanjanje pred presvetim, nakon mise imamo naš franjevački treći red, isto ne može imati susrete, one klasične, da se nađemo, nego mi smo rekli mi ćemo imati eto, svake druge i četvrte subote, isto nakon mise molitveni susret, to znači da ćemo isto imati klanjanje pred presvetim. I upravo ove subote sada planiramo čašćenje križa, kao što nam je to tako lijepo poznato iz Međugorja. To ćemo i mi sada imati. Izmolit ćemo pred križem isto jedan lijepi križni put, veliki križni put od Don Josip Radića sa viđanjima od blažene Katarine Emerih. Tako da ćemo nuditi i naš franjevački treći red priprema cijeloj župi, onim koji žele doći na misu i naklanjanje, znači mogućnost te pobožnosti. Nudimo našoj župi razne pobožnosti gdje se svako nekako može naći. I vjeronauk imamo, naravno, sad je bio blokiran kompletno, u Njemačkoj je bio kompletni lockdown, nisu znači niti škole bile otvorene. Sad od ovog tjedna opet su otvorili škole i sad ćemo isto imati opet vjeronauk petkom i subotom. Od 1. do 7. razreda je sada dozvoljeno. Znači, inače imamo u Frankfurtu toliko vjeroučenika, znači do 600 vjeroučenika nama dođu ovdje na vjeronauk. Od 5. do 8. razreda, 8. razred su naši krizmanici i petkom i subotom imamo u 5 grupe vjeronauk, da i za njih imamo onda, nudimo vjeronauk i mogućnost da se poučavaju u vjeri. I tako pokušamo stvarno svakome nuditi mogućnost i naravno uvijek nudimo, to je bilo dozvoljeno cijelo vrijeme, za starije, bolesne, da njima idemo kući, njima udjelimo bolesničko pomazanje, ispovijed, svetu pričest, to je uvijek naravno moguće i dozvoljeno. Početkom ožujka hrvatski se narod spominje i oca Ante Antića, sluge Božjega, velikog ispovjednika. Tijekom godina njegovo su ime pronosili svijetom i iseljeni Hrvati. Tako mu se i u Frankfurtu počast odaje i glasilima, ali i mjestima okupljanja. Sad ćemo ga proslaviti 4.3. je Antićevo. To je za našu provinciju naravno veliki blagdan, jer je on znači jedan naš fratar koji je umro na glasu svetosti. On je rođen 1893. godine kod Šibenika na otoku Prviću i bio već od malena su vidjeli kod njega kako on voli biti povučen, volio razmišljanje, volio crkvu, otišao u Sjemenište i sa 18 godina je otišao na Visovac, obukao habit, studirao je u Zaostrogu i Makarskoj filozofiju, teologiju i onda se redio za svećenika u 24. godini, to je bilo 1917. i vrlo brzo je on postao magister bogoslova u Makarskoj i kasnije u Zagrebu. Zato se slavi njegov spomendan
ili blagdan u našoj provinciji, posebno u Zagrebu, u samostanu Gospi Lurskoj. I on je poznat zato što je on bio toliko godina, skoro 40 godina magistar bogoslova, i što je svi su koji su njega poznavali, sad imamo još neke starije naše frate koji su bili njegovi đaci i koji su rekli kako je on zračio poniznost, skromnost, i bio nadaren, znači Duhom Svetim. Vi znate kako sveci uvijek sakrivaju svoje talente, svoje darove i karizme. Neki su njemu došli, svi su htjeli doći njemu na ispovijed. Zašto? Jer on imao dar čitanja srca. Znači nekima je on u ispovijedi doslovno rekao ti si to i to činio. I neki su se bojali toga, neki nisu htjeli njemu ići na ispovijed da ne bi on sve vidio što je u njihovim srcima. Znači, to je njegova nadarenost bila, ali on je to naravno u skromnosti, poniznosti sakrivao. Oni su rekli o njemu, kad je bilo hrana i kad je bila neka svečanost i kad je bio neki izbor, on je uvijek birao ono što se prvo njemu stavilo na stol, on je to primio i jeo. Nikad nije prigovarao, uvijek je primio ono što se njemu nudilo. I kao što reče naš sugovornik, spomendan toga skromnog fratra Ante Antića, proslavit će se sljedećih dana i u Zagrebu, u svetištu Majke Božje Lurdske, isto tako i u Franjevačkoj provinciji Presvetoga Otkupitelja u Splitu, obilježit će se i među Hrvatima izvan domovine. Tako nekako i našim radijskim valovima i našom emisijom želimo biti veza i most među vama, dragi slušatelji, a na tome je tragu i poruka našega današnjeg gosta, fra Petra Komljenovića. Ova situacija koja je nas našla u Frankfurtu, mi eto, živimo našu vjeru dalje bez straha i bez panike. Sve što se ovdje dešava i dogodilo je od Boga dozvoljeno. Bog je stoji iza svega toga. I eto, dobili smo lijepu poruku od Gospe. Znači, postite, molite i da imamo nadu. Znači, Bog je iznad svega. I ja sam pun nade ovdje i naši vjernici u Frankfurtu. Mi se ne dajemo. Mi imamo vjeru u srcu, nadu u srcu i molimo Boga svaki dan da ovo prođe i da Bog u nama sačuva vjeru, da ljubimo Isusa Krista, da širimo svima tu vjeru, tu nadu i da živimo skupa s Bogom. Obratimo se, vjerujemo u evanđelje. To je poruka korizme. Ako se mi obratimo Bogu i vratimo Bogu, onda će se on nama vratiti i dati novo vrijeme blagostanja i mira. Eto, to je moja poruka za svi u vas. Vjerujte u evanđelje, obratite se, pa će se i nama Bog vratiti. Bilo mi je drago razgovarati s vama ponovno. Hvala vam na vašim riječima, na vašim porukama, na svemu što činite i veliki pozdrav iz Međugorja. Puno vam hvala. Bog vas blagoslovio. Svako dobro želim fra Petru Komljenoviću, župniku Hrvatske katoličke župe u Frankfurtu na Majni. A hvala i vama, dragi slušatelji, na pozornosti ove nedjelje. S vama su bili Ante Jerković i Milka Rozić. Želimo vam svako dobro.